Sutrašnji politički maraton u Hrvatskom saboru uključivat će i raspravu o radu ministra zdravstva, ministra Kujundžića, koji je izložen seriji kritika već duže vrijeme, međutim koji ne pokazuje zbog toga nikakvu zabrinutost. Što se događa u sustavu i što bi eventualno trebale biti sutra teme rasprave, odnosno argumenti za raspravu o promjenama pozitivnim u sustavu, pitam predsjednika Hrvatske liječničke komore Krešimira Lujetića, mog sljedećeg gosta. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan, lijepi pozdrav. Vaš dojam uoči sutrašnje rasprave, očekujete li da će se otvoriti u Hrvatskom saboru one teme koje muče prije svega liječnike, medicinske sestre i sve ostale koje rade u sustavu, a onda posljedično i hrvatske pacijente? Pa za očekivati je, s obzirom na dosadašnje rasprave tog tipa, da će se otvoriti sve važne teme vezano za sustav zdravstva. Naravno da će tu biti političkih prepucavanja, ali nama kao zdravstvenim djelatnicima, u konačnici dionicima zdravstvenog sustava, bitno je da se progovaramo o problemima i izazovima u zdravstvu i naravno način kako ih prevazići. Stalno ponavlja ministar Kujundžić da se stvari rješavaju, popravljaju, unapređuju itd. Međutim, recimo posljednja vijest koja je stigla iz Dubrovnika, tamošnja bolnica spala je na jedan tim hitne medicinske pomoći, čini mi se da nam ne uljeva previše povjerenja u rješavanje problema. Pa evo, ovaj primjer iz Dubrovnika je možda najsvježiji primjer. Nije bolnica, nego ustanova za hitnu pomoć. Spala je na jedan tim, odnosno jedan tim mogu omogućiti u jednom trenutku da obavlja hitnu medicinsku pomoć. To do sad nije bilo u Dubrovniku. To nam jasno govori da imamo problema u sustavu, da se oni nisu, ne valjaju iza brda, nego da su oni sad ovdje i da jednostavno oni su na neki način slika stanja u našem zdravstvu. Ispravite me ako griješim ili ako previše pojednostavljujem priču, ali situacija u kojoj jedno urbanizirano, veliko i geografski prilično nespretno definirano područje ovisi o jednom timu medicinske pomoći je situacija u kojoj se ne trebamo pitati hoće li se dogoditi tragedija, nego kad će se dogoditi. Točno, točno, dobro ste to definirali. Pitanje kada, ne gdje, ne hoće li, nego kada će se. Ali to vam je sve zapravo jedna posljedica nedovoljnog činjenja u sustavu. Znači, mi znamo da imamo probleme sa organizacijom hitne medicinske pomoći, pogotovo u dislociranim radilištima ili, ajmo reći, manje atraktivnim, udaljenim županijama. Vi kad razgovarate u svijetu, kažu Dubrovnik je jedna poznata sredina, jedan grad za koji su čuli svi u svijetu. Međutim, kad pokušavate kolegama iz drugih država objasniti da mi imamo problema sa pružanjem zdravstvene zaštite u Dubrovniku, jer naši liječnici nisu zainteresirani otići u Dubrovnik, onda to ne može niko shvatiti. Međutim, kad im kažete da damo cijena kvadrata stana između 3,5 i 4 tisuće eura, da tamo oni i koji žele otići nemaju gdje živjeti, onda je to naravno logično objašnjenje. I sad kad ja vama zapravo kažem da se o tome govori već niz godina, i da pritom nije sustavno riješen niti problem stambenog zbrinjavanja liječnika, niti problem stimulacije liječnika za dolazak u manje atraktivne sredine. Sve to i kao komora i kao liječnici adresiramo već niz godina, pa i ovom ministru aktualnom, ali pomaci su minimalni i pomaci koji se događaju su na lokalnoj razini. Na razini eventualno neke županije ili grada koji se odlučio krenuti aktivno, proaktivno u privlačenje liječnika. Međutim, sustavnog rješenja još ne vidimo. Sustavno rješenje također bi trebalo biti, čini mi se, kreativno, odnosno ono što vole reći motivacijski govornici, moralo bi se razmišljati out of box. Mi to možemo vidjeti u mnogim zemljama koje su uspješne. Nisu to nikakve posebne genijalnosti. U neatraktivnim sredinama, recimo to je primjer Sjeverne Norveške, manje je porezno opterećenje za zanimanja koja nedostaju ili uopće nema poreznog opterećenja za zanimanja koja nedostaju. Nisu to čak, čini mi se, ni pretjerano veliki novci ako se doista želi stvari popraviti. Ma naravno, gledajte, nećemo izmišljati toplu vodu. Pa naravno da su neke zemlje već izmislile kako privući liječnike na sjever Norveške, u Švedskoj kako privući na sjever Švedske, u konačnici u Njemačkoj kako privući u ruralne sredine u odnosu na velike centre. Znači, ono što trebamo je kopirati određene rješenja koja su održiva i prihvatljiva. Međutim, struka to progovara i jasno kaže što treba učiniti i jasno kaže kojim alatom to treba učiniti. Konačnici, Zakon o plaćama liječnika nije zakon koji mi predlažemo da bi izdvojio liječnike kao neku ekskluzivnu jednu profesiju koju bi trebali imati ekskluzivni položaj, nego je zakon koji će u konačnici državi dati alat da upravo ove stimulativne mjere koje može donijeti rasterećenje porezno, dodatno vrednovanje nečijeg rada, u konačnici lakše dobijanje specijalizacija i sve to skupa može kroz jednu zakonsku formu
ozakoniti. Sad vi kad bi htjeli privući liječnike da rade u hitnoj Dubrovačkoj, vi im ne možete ponuditi veću plaću nego što to definira temeljni kolektivni ugovor i kolektivni ugovor za sustav zdravstva. Na koji način ćete ih privući? U isto vrijeme jedno vaše istraživanje koje ste objavili sada pokazuje da su se, usudili se reći, liječnici umorili od ovakvog krpanja. Radili ste analizu o tome koliko ih je spremno prestati raditi prekovremeno. Što to sad zapravo se krije iza te definicije pristanka na rad prekovremeno i što bi mogle biti posljedice? Pa evo, prva informacija, prva činjenica koju treba ponoviti da liječnici, hrvatski liječnici godišnje ostvare 3 milijuna prekovremenih sati. Kad gledamo koliko je to liječnika koji rade prekovremeno, to je negdje između 500 i 600 prekovremenih sati godišnje. Vi se liječniku. Po liječniku. Neki imaju i više od 1000, vidjeli smo primjere i nedavno i kolegici iz Pule koja je imala na mjesečnoj bazi 160 prekovremenih sati. Znači, vi možete tako raditi jedan kraći vremenski period, godinu, dvije, možda podnijeti žrtvu čekajući da se uredi sustav, da dođu mlađi kolege. Međutim, mi sad gledamo već 5-6 godina situaciju da se iz godine u godinu to ponavlja, čak produbljuje u određenim sredinama, a da se ništa sustavno ne mijenja. E onda dio kolega se jednostavno odluči reći povući kočnicu i reći ja više neću raditi od onog što mi je zakonski, zapravo kao i svi drugi građani ove države. Jednostavno raditi puno radno vrijeme, moj radni tjedan. Što bi to značilo za sustav? Gledajte, to bi značilo za sustav zasigurno smanjenu dostupnost zdravstvene zaštite i de facto mogli bi zaboraviti na ovakvu razinu dostupnosti kakvu poznajemo sada. Ministar Kujundžić otprilike govori što i vi sada govorite. Naprosto da ovakva razina zaštite, to je možda jedna od rijetkih točaka gdje ćete se složiti s njime, da ovakva razina zaštite nije dugoročno drživa po ovim pravilima igre. Kako mijenjati pravila igre? Treba li više izdvajati za zdravstvo? Ako da, znači li to da država mora protresti svoje financije i vidjeti gdje može ušparati ili mislite naprosto da će građani biti suočeni s time da uz sve terete koje imaju moraju podnijeti i dodatni teret za zdravstvo? Financije su samo jedan važan, ali samo jedan segment u sustavu zdravstva. Znači imamo financije, imamo kadrove, infrastrukturu i organizaciju. Ako gledamo financije izolirano, treba reći da Hrvatska izdvaja oko 7,5-7,7% BDP-a za zdravstvo, dok je europski prosjek 10%. Znači to treba reći jasno. I to je ono što je kod nas problem, je što se zdravstvo plaća iz plaća, što ga 30% ljudi uplaćuje, a 100% ljudi koristi. Znači većina europskih zemalja ima drugi model gdje se iz općih poreza to plaća. Jel? Tako da onda to jednako prema svima opterećenje. Ja bih se zapravo više skoncentrirao na ova tri druga segmenta i financije su bitne, ali tu će konačnici zakonima Hrvatski sabor i politika donijeti odluku ide li se u veće izdvajanje individualno građana, ide li se. Mi smo inače i na dnu po individualnom izdvajanju građana, ne govorimo o plaćama, nego o takozvanom out of pocket izdvajanjima, znači participaciji nekakvoj i tu smo na dnu u Europi. Znači tu imamo najniže stope kad gledamo komparativno s drugim zemljama. Ali ovi drugi elementi? A drugi elementi, znači kadrovi, infrastruktura i organizacija, poglavito organizacija, ona ne košta puno. Ako hoćete mijenjati pravila, mijenjati igre, gledajte, trenutno smo, ja to ponavljam, mi trenutno produciramo i najveći broj mladih liječnika u povijesti hrvatskih medicinskih fakulteta. Znači, ove zadnje 2-3 godine izlazi najveći broj diplomiranih doktora medicine. Mislim da je izazov ovog cijelog društva, ne aktualna administracija, aktualnog ministra, nego cijelog društva, zadržati te liječnike u Hrvatskoj. Njih sigurno nećemo zadržati na način da gledaju nas koji smo nekakva srednja generacija ili starija, koji radimo po 300 sati mjesečno ili 100 prekovremeno mjesečno i da tako promišljaju svoju budućnost u sljedećih 35-40 godina. Njih sigurno nećemo zaustaviti u Hrvatskoj na način da gledaju da se kolektivni ugovor u zdravstvu donosi bez predstavnika liječnika, a pregovara se o radnim pravima i uvjetima liječnika. To sigurno nije stimulativno okruženje u kojem će mladi čovjek reći da, ovo je zemlja sustav u kojem ja želim ostati raditi. Znači, mi imamo mlade liječnike koji bi mogli za novi sustav, mogli bi čak i povećati broj liječnika u sustavu, ali ih treba zadržati tu. Ovdje. I za kraj ostaje nam to pitanje organizacije, odnosno ja bih malo preciznije čak postavio pitanje politikanstva u organizaciji, općenito u odlučivanju o zdravstvu. Jer imam osjećaj da ako ne na prvom, onda na drugom zavoju prilikom bilo koje rasprave o optimizaciji sustava dođemo do nekih političko-politikanskih tema. Apsolutno. Baš političko-politikanski. Mi se vrtimo u krug, pa ne samo zadnjih 6-7, nego zadnjih 20 godina. Znači, donesemo master plan. Usvoji se vrijeme Milanovićeve vlade. Usvoji se u Saboru bez jednog glasa protiv.
I nakon tog master plana ništa se dalje ne odvija po njemu. Nijedan provedbeni akt, akcijski plan, sve ono što je trebalo iz tog master plana proizaći, nije proizašlo. Kad se krene u pokušaj nekakvog spajanja funkcionalnih bolnica, ukidanja nekakvih odjela ili ustanova, odmah vam se digne ili lokalna politika ili dnevna aktualna politika i tu se stane jer se zapravo robuje nekakvim dnevno političkim temama. Znači, zdravstvo je nadstranačko, svi su, kad razgovarate s njima, puna su usta konsenzusa. Do potpitanja. Do potpitanja ili do prvog nekakvog lokalno-političkog pitanja, grada, županije, u kojem se eventualno to može ispolitizirati. E, onda se povlači, ništa, nema bolje mijenjati, neko ostane ovako kako je. Gospodine Lujtiću, za danas vam hvala. Sutra zajedno svi pratimo raspravu u Hrvatskom saboru. Možda se nešto novo iznjedri, ako ništa drugo, onda barem nešto za što ćemo moći uhvatiti političare nakon toga. Hvala vam za danas. Hvala vama.